Lijep pozdrav, dragi gledatelji. Pratite emisiju Tu oko nas. Ugodno se smjestite i evo pogledajte što vam to nudimo u sljedećih 50 minuta. Svake godine u svijetu od raka oboljeva 14 milijuna ljudi. U Hrvatskoj od raka umire svaki četvrti stanovnik. Taj broj se tijekom godina stalno povećava. Korisne savjete o prevenciji i samoj bolesti donosi nam stručna osoba. 49. Šokačko sjelo u Županji u punom je jeku i danas vam predstavljamo dio programa manifestacije, točnije seljačku zabavu kojom sjelo završava, a započelo je pokladnim jahanjem. Topot konja usporio užurbani gradski život, vinkovačkim ulicama konjanici udahnuli dah starih vremena, održano pokladno jahanje i u Vinkovcima. Uoči Valentinova gradska knjižnica i čitaonica Vinkovci pripremila zanimljivu kreativnu radionicu Naštrikaj mi zagrljaj. Čuli ste naše današnje teme. Ostanite uz emisiju Tu oko nas. Čuli ste o naše današnje teme, no prije svega pogledajmo najnovije vijesti. Lijep pozdrav, pratite vijesti. Prvi potpredsjednik vlade Tomislav Karamarko je komentirajući najnovije podignute procjene Europske komisije rasta hrvatskog gospodarstva za ovu godinu s 1,4 na 2,1% ustvrdio da je to dobra vijest i impuls koji je nastupio nakon stupanja nove vlade. To je dobra vijest, to je rekao bih impuls koji je nastupio nakon stupanja nove vlade. Ova vlada očito počinje ulijevati povjerenje svojom spremnošću na sve reforme da oslobodi prostor dobrim investicijama i svemu onome što smo trebali puno, puno ranije načiniti. Izjavio je to Karamarko ispred Banskih dvora. Građani upisani u državne matice više ne trebaju prilagati domovnicu ni izvatke iz državnih matica za poslove iz nadležnosti MUP-a poput izdavanja isprava i rješavanja prebivališta. Građani neće morati polagati domovnicu zahvaljujući sporazumu MUP-a i Ministarstva uprave prema kojem je službenicima policijskih uprava i postaja omogućen uvid u središnju bazu podataka o osobnim stanjima građana u državnim maticama poput matice rođenih, vjenčanih i umrlih, kao i u knjigama državljana, izvijestio je MUP na svojim internetskim stranicama. To znači da građani, ako su upisani u državne matice prilikom određivanja matičnog broja građanina, izdavanja isprava, reguliranja prebivališta, statusa stranaca i drugih upravnih poslova iz nadležnosti MUP-a, više ne trebaju prilagati domovnicu niti izvatke iz državnih matica poput matice rođenih ili rodni list, izvadak iz matice vjenčanih ili vjenčani list. U Hrvatskoj svaka četvrta osoba oboli od neke zločudne bolesti i dok u razvijenim zemljama smrtnost od raka opada, to nije slučaj u našoj zemlji pa je potrebno što prije donijeti nacionalni plan i program borbe protiv raka, upozorili su stručnjaci povodom Svjetskog dana borbe protiv raka koji se danas obilježava. Osim smrtnosti, u Hrvatskoj raste i pojavnost raka, pa na 100.000 stanovnika od zločudnih bolesti oboli 321 osoba, što je znatno iznad europskog prosjeka. 214 je oboljeli na europskoj razini. Najviše ljudi oboli od raka pluća, debelog crijeva i dojke. Zajednica sportskih udruga grada Vinkovaca i Novosti i ove su godine organizirali izbori proglašenje najboljih vinkovačkih sportaša i sportskih kolektiva. Svečana dodjela priznanja i nagrade održana je sinoć u gradskom kazalištu Joza Ivakić, a među ovogodišnjim kandidaturama našlo se 47 nominacija u 9 kategorija. Najboljim perspektivnim sportašima Vinkovaca u 2015. godini proglašeni su Magdalena Đekić i Marko Kolak, oboje članovi atletskog kluba Cibalija. Najbolja ekipa je Žok Vinkovci, najbolja momčad, rukometni klub Spačva. Za najuspješnijeg trenera izabran je Josip Mečić, rukometni klub Spačva. Najbolji sportaš s invaliditetom je Ivan Perša, biciklistički klub Sokol, dok je nagrade za životno djelo uručena Miloradu Vučiniću. U konačnici najboljom sportašicom proglašena je džudašica Ena Žokvić, a najbolji sportaš grada na Bosutu u 2015. godini je šahovski velemajstor Ante Brkić. Posebna zahvala je bila roditeljima? Da, zato što, pošto nisam iz grada, pa moraju me vozati na treninge i ulagati u mene i kupati mi sportsku opremu i bodrit me, pa
i oni su zaslužni za uspjeh. Koliko to znači kada vas prepoznaju u vašoj sredini? Pa ja mislim da to jako puno znači. To je jedan stvarno dodatan poticaj da se bude u stvari još bolji, a bolji se uvijek može biti. Vrijeme sutra, umjereno oblačno, a ponegdje kratkotrajno može pasti malo snijega ili kiše, uglavnom u noći i ujutro. Najniža jutarnja temperatura zraka od minus 5 do 0, a najviša dnevna od 3 do 8. Toliko u vijestima, ostanite u Zinkovačku televiziju i emisiju Tu oko nas. Hvala vam za pozornost, doviđenja. U našoj prvoj temi mogli ste kratko vidjeti i u vijestima. Naime, svakog 4. veljače obilježava se Međunarodni dan borbe protiv raka kako bi se podigla svijest o oboljenjima od raka, njihovoj prevenciji i liječenju. Sa mnom je i stručna osoba, doktorica medicine Sanja Gali. Dobrodošli. Evo, zbog visoke smrtnosti rak je prozvan epidemijom modernog doba. Pa maligne bolesti predstavljaju epidemiju zaista modernog doba zbog toga što su vrlo česte i po javnosti i po umiranju. I ono što posebno zabrinjava što broj oboljelih i broj umrlih osoba iz godine u godinu raste. I ukoliko se ne pokuša nešto poduzeti, taj broj će doseći sve veće i veće razmjere. Stoga se baš i smatra epidemiju modernog doba. Ovogodišnja tema Svjetskog dana borbe protiv raka je Mi možemo, ja mogu. Kakva poruka se želi time poslati? Pa s time se želi potaći zapravo svaki pojedinac da razmisli o tome što može sam učiniti kako bi spriječio nastanak raka, a isto tako znači i zajednicu, što možemo svi zajedno učiniti u zajednici kako bi zaustavili zapravo ovo rapidno povećanje broja oboljelih i umrlih osoba od malignih bolesti. Kako je stanje u našoj Hrvatskoj? Koji je najčešći rak od kojeg oboljevaju recimo muškarci, a od kojeg žene? Pa ako usporedimo Hrvatsku sa zemljama Europe, možemo reći da je ona zemlja srednje pojavnosti što se tiče pojavnosti, a što se tiče umiranja, nažalost, iznad prosjeka. Ako gledamo, znači, sjela raka, ali kad govorimo o malignim bolestima, zapravo radi se o skupini bolesti, ovisno o tome koji je organ zahvaćen. Možemo reći da kod muškaraca je najzastupljeniji rak dišnog sustava, znači traheje, bronha i pluća. Zatim ide rak debelog crijeva, rak prostate, a što se tiče žena, tu definitivno najviše oboljelih ima od raka dojke. Zapravo svaka četvrta žena oboljela od raka ima rak dojke, ali tako da je definitivno najzastupljeniji. A isto tako u znatnom porastu je i rak debelog crijeva kod žena. Na trećem mjestu je rak pluća. Evo, pronašao sam jedan uistinu zabrinjavajući podatak. Oko 20.000 novooboljelih od raka registrira se u Hrvatskoj svake godine, a oko 13.000 oboljelih od raka svake godine umre. Da, to su podaci znači našeg službenog registra za rak koji prikuplja podatke o malignim bolestima. Pa evo, to su podaci za 2013. godinu, da je gotovo blizu čak i 21.000 oboljelo, a preko 13.000 osoba umrlo od malignih bolesti. Kako to znači, izgleda u usporedbi s prošlim godinama? Pa taj broj iz godine u godinu raste. Znači ništa se ne smanjuje? Ništa se ne smanjuje, nego nažalost raste. Koji je to uzrok, zbog čega? Je li se možda u medicini premalo radi na problemu toga ili? Pa dio tog uzroka je zapravo u načinu života, jer poznati su neki faktori rizika vezani za naš način života i ponašanja koji povećavaju zapravo mogućnost oboljevanja od raka. A isto tako znači treba djelovati na to da se omogući ljudima i pravovremeno otkrivanje. Znači tako da kad govorimo o toj prevenciji možemo reći da imamo prevenciju na toj primarnoj razini. Što to znači da im se omogući? Pa konkretno znači imamo te metode ranog otkrivanja raka. U Hrvatskoj znači postoje tri nacionalna programa ranog otkrivanja raka gdje se znači pozivaju osobe zdrave da se odazovu određenim preventivnim pregledima. U tim pregledima se mogu otkriti neke promjene kada čovjek još nema nikakvih simptoma i koje se mogu uspješno liječiti. Vi ste koordinatorica programa za našu županiju.
kako teku pripreme, što je tu, je li to krenuo taj pa program? Imamo tri programa. Od 2006. godine u Hrvatskoj je nacionalni program ranog otkrivanja raka dojke. Negdje početkom 2008. godine krenio drugi nacionalni program, to je program ranog otkrivanja raka debelog crijeva, i krajem 2012. godine je krenuo treći nacionalni program ranog otkrivanja raka vrata maternice. Kada se, znači, ljudima upućuje poziv na kućnu adresu da se odazovu određenom preventivnom pregledu. Rekli ste, krenulo je od 2006. godine, pokazuje li dobre rezultate ili... Da bi mogli nekakve rezultate prikazati, treba proći određeni broj godina, ali same maligne bolesti se razvijaju kroz duži niz godina, tako i praćenje nekakvog utjecaja ovih preventivnih pregleda treba proći dovoljan broj godina da bi vidjeli koliki je uspjeh, a isto tako, znači, da bi uspjeh ovih preventivnih pregleda bio dovoljno velik, bitno je, znači, i da taj odaziv ljudi na te preglede bude zadovoljavajući. Koliki je odaziv? Pa odaziv koji se očekuje za svaki program, postoji definirani odaziv koji se očekuje, nažalost nije još uvijek dovoljno velik da bi mi imali nekakve rezultate. Evo, hrvatsko zdravstvo, znači, svakako radi na tom problemu. Koliko tu odgovornost zapravo, znači, snose pacijenti sami? Pa ja bih rekla da, znači, treba svako imati svoju odgovornost prema svome zdravlju. Dakle, ne možemo ni očekivati da nešto zajednica čini ako nećemo sami poći od sebe. Tako je moto ovogodišnjeg obilježavanja Svjetskog dana borbe protiv raka, što ja mogu sam učiniti za sebe. Znači, treba potaknuti svakog pojedinca da razmisli o tome, da se osvijesti što može učiniti po pitanju, znači, tih određenih faktora rizika koje se mogu izbjeći. Isto tako, znači, ukoliko osoba dobije nekakav poziv za neki preventivni pregled, da se svakako tom pozivu odazove. Spomenuli ste te faktore rizika, možemo ih navesti, koji su to zajednički faktori rizika malignih bolesti? Pa to su, znači, prije svega, znači, ponašanja nekakva, jel, konzumacija cigareta, znači pušenje je jedan od, ja bih mogla reći, glavnih izbježivih čimbenika rizika za zdravlje, ne samo za maligne bolesti nego i za sve druge skupine bolesti. Znači, izbjegavati pušiti, izbjegavanje konzumiranja alkohola, prehrana, znači fizička aktivnost, pretjerano izlaganje suncu koje može isto tako uzrokovati, pogotovo kod osjetljivih ljudi, nekakve kožne promjene i kožne oblike raka. Tako da, evo, kažem, ima nekih oblika raka koji su povezani sa nekakvim infekcijama, tako da treba o tome svakako voditi brigu. Evo, koji su to simptomi možda? Spomenuli ste neke infekcije, koji su to simptomi možda koji bi se mogli upućivati na pojavu bolesti? Pa evo, konkretno ako govorimo o nekakvim infekcijama, znači imamo infekciju humanim papiloma virusom koja je dokazano povezana sa rakom vrata maternice. A ako govorimo o simptomima, simptomi se najčešće pojavljuju kada je već rak u nekakvom, recimo, uznapredovalom stadiju. Koliko dugo vremena treba da onda napreduje do tog stadija? Ovisi kažem, o kojem stadiju se otkrije, ali najčešće za nastanak raka treba proći i više godina. U nekim situacijama se mogu neke promjene otkriti i prije nego što se razviju rak. Konkretno ovim programom ranog otkrivanja raka debelog crijeva i raka vrata maternice mogu se naći tim pregledima neke promjene koje mogu zapravo spriječiti nastanak raka, koje kada se pravovremeno liječe, na taj način se izbjegne nastanak samog raka. Znači, vrlo kažemo, važno... takozvane premaligne promjene. Znači, vrlo važno je zapravo pravovremeno otkrivanje. Jel, naravno da je bitno u kojem stadiju se maligna bolest otkrije, ali ako se otkrije u nekom početnom stadiju, tada se povećava uspješnost liječenja, može dovesti i do izlječenja, a u svakom slučaju izbjegava se smrtnost i povećava se, znači, kvaliteta života oboljele osobe. U kolikim slučajevima dolazi zapravo do potpunog izlječenja? Ovisi o kojem stadiju se otkrije bolest. Ono što je kod nas podatak, jel, ako govorimo da je u godini dana oboljelo preko 20.000 osoba, od toga preko 13.000 osoba umrlo, onda možemo reći da se vjerovatno velik broj malignih bolesti otkrio u već nekom uznapredovalom stadiju. Može li se rak spriječiti, znači, zdravim načinom života? Pa postoji više mehanizama nastanka raka, tu postoje i drugi faktori osim tih faktora rizika, ali izbjegavanjem ovih faktora svakako možemo utjecati na smanjenje mogućnosti da se oboli. Evo, možete nam za kraj još reći malo više o tim nacionalnim programima, znači, kako je budućnost?
budućnost dječjih raka u Hrvatskoj? Pa evo, mi s ovim programima zapravo želimo prevenirati nastanak raka. Znači, ovi programi omogućuju osobama besplatne preglede. Mogu u svakom programu evo reći konkretno što se tiče dojke, tu su uključene žene u dobi od 50 do 69 godina koje se pozivaju svake 2 godine na mamografski pregled. Kada se mogu otkriti, znači, tim pregledom neke promjene koje se ne mogu napipati, dakle, znači, u nekom početnom stadiju. Što se tiče nacionalnog programa ranog otkrivanja raka debelog crijeva, tu je kao metoda izabrano testiranje stolice na tragove krvi nevidljive golim okom. Znači, kada zapravo osoba još uvijek ne primjećuje nekakve simptome. I što se tiče nacionalnog programa raka vrata maternice, tu je metoda probira papa test. Znači, tu je bitno da se žena redovito javlja svome ginekologu i obavi pregled barem jednom u 3 godine. Evo, nadamo se da će se do sljedećeg dana borbe protiv raka ove crne brojke uistinu malo smanjiti. Nadamo se. Barem da neće više tako rapidno rasti. Da. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama. Najveća tradicijska manifestacija županjskog kraja Šokačko Sjelo i to 49. je počelo. Najavili su ga tradicionalno konjanici u središtu grada. Ujahali su konjanici na bijelcima, riđanima, vrancima, doratima. Jahači su nam došli iz cijele Slavonije, iz cijele istočne Slavonije, tako iz Osijeka, iz Osijeka, od Slavonskog Broda, od Đakova, od naše. Evo, dečki će zasvirati jedno kolo. Dočekao ih je prvi čovjek grada sa slavonskim napitcima za okrepu, no nisu nedostajali niti poznati itekako jestivi šokački specijaliteti. Naše su snaše, ovo što vidite, ovo sve su one to ispekle i pri redi imamo tu kulnove seke, sendviče, krofne, kobasicu, švaraka, piva, vina, rakije, sve redu kako ide u to u pokladama. A ići u poklade za konjanike nije mala stvar, bude se ranije no inače, a onda kreće spremanje. Morali smo ustati malo ranije po običaju da bi opravi konje sredili, znači opremu njega opravi. Onda smo stavili, kao vidite, ajmo, ovo nije ponjavac, ali šokački ovaj neki, ne znam kako da kažem. Stavili smo, obukli smo se šokački kao što smo mi prije, kao što su nas prije naši to radili. Išli su stari po pokladama, ali su bili i itekako dobri čuvari, svjedoči tome i prikaz običaja krađe djevojke od strane Turaka, koji srećom nisu daleko odmakli, zahvaljujući hrabrim županjskim konjanicima. Djevojka je vraćena, a Turci privedeni pravdi, pod budnim okom publike. Kako se tebi sviđaju ovi konji, puno ih je ovdje? Da, baš su dobri. Ja sam čula da ti jašaš već. Da. Pa koliko imaš godina? 7. I već jašaš? Da. I koji ti je najdraži konj? Batosta. Prekrasno, sad smo tamo stigle, baš je lijepo. Isto tako, dragi građani, sama manifestacija Šokačkog Sjela, što znači županjcima? Dođete na one postaje, pa, gdje će puno, naši evo, konjanici danas i naši jahači, gdje će dolaziti, gdje će se proveseliti, gdje će biti... Pokladno jahanje i spašavanje djevojke od Turaka bio je tek zanimljiva uvertira u zanimljiv program 49. Šokačkog Sjela. Kako pjevaju konjanici, bolje da me i sahrane... Nego da mi na sjelo za brane. Pored toga što je to tradicija, što je to jedan kulturno zabavni, gospodarski, odnosno i turistički je običaj, odnosno manifestacija koja nam svakako dovodi nove goste i nove prijatelje kroz različite udruge, tako evo i danas ovom najavom svake godine, dakle sve više i više konjanika. Ovdje imamo preko 100 konjanika, 120 konjanika i nadam se da će iz godine u godinu biti sve više i više. Ovo je naš dio tradicije i mislim da je lijepo. I vidim da je dosta ljudi u Županji, evo sad i pozivam sve goste dođu u Županju na Šokačko Sjelo.
u okviru kojeg će biti održane brojne priredbe, izložbe sjelopučkih pisaca, večeri folklora, svečano otvorenje šokačkog sjela, glazbene radionice, sajam zlatne niti, poklana povorka i brojni drugi sadržaj. I tako sve do seljačke zabave 9. veljače, nakon koje će tambure utihnuti, a ruha se spremiti do sljedeće godine i jubilarnog 50. šokačkog sjela. Evo, vidjeli smo, mnogo zanimljivo je na Šokačkom sjelu. Šokačko sjelo 49. po redu u Županji redovito pratimo u našoj emisiji gostovanjima, ali i kao i sada i prilozima. A danas vam predstavljamo manifestaciju kom će biti spušten zastor 49. Šokačkog sjela Seljačku zabavu. Povodom toga sa mnom u studiju je predsjednik UDA Tomislav iz Županje, Karlo Filipović. Dobrodošli. Hvala lijepo, dobar dan svima. Te predsjednica UDA Tomislav iz Županje, Kata Maroševac. Dobrodošli. Evo, kao što smo vidjeli, Šokačko sjelo je u tijeku, kakva atmosfera je, da nam prenesete dojmove iz prve ruke? Pa evo, možemo vam reći ovako, po nama se vidi da je ponosna, prkosna, umorna, ali srce radi svoje, idemo dalje. Ne smemo se predati, pred nama je to sjelo koje je 49, koje je UD 50. Znači i dalje, punim melanom, punim srcem, idemo dalje. Znači vam mnogo? Apsolutno, da svi to doživljamo na jedan emotivan način, svi županci, svi ljudi koji na dragi gosti, svi koji su došli u Županju, za nas je sjelo nešto posebno. U nas je sjelo s kojim se diše, s kojim se živi, s kojim se bez njega, evo to je malo prije u Bičarcu bilo, bolje da me sahrane nego da mi na sjelo zabrane. Što nam kaže ženska strana? Pa evo isto, nama je sjelo stvarno puno znači. Znači to je prilika da iznesemo sve ono iz ormara što su naše bake, mame spremale, tkale, vezle, da se to sve pokaže znači, na sjelu kroz ove sve dane. Ima li posjetitelja? Apsolutno da ima i ovim putem pozivam i ovi koji nisu do sad sudjelovali, a bili su negdje blizu, da svoje dragocjeno vrijeme poklone izvođačima, čuvarima baštine tradicije, da ih nagrade. Njima jedna nagrada za ovo sve što je malo prije Kata rekla je taj topli osmijeh i jedan pjesak. Što vam je do sad bilo najljepše? Pa možemo reći da kroz ovih proteklih nekoliko dana sve večeri su posebne. Možda znamenita je ona dječje sjelo, gdje je bilo jako puno izvođača, gdje su ta djeca od rođenja pa do groba nose taj štih na sebi, nose tu ljubav i kad se to usadi u tako ranoj mladosti, to traje cijeli život. To je ujedno put i prema opstanku sjela? Apsolutno, da je to put i opstanku nas i naroda koji to štuje, živi i tako dalje. Jedna prepoznatljivost nas u ovom prostoru. Možete vi izdvojiti nešto posebno ovih dana što vam je bilo? Pa svakako, evo, kako je Karlo rekao, malo sjelo, zato što samo i moja djeca su djelovali na malom sjelu, ali evo i folklorne večeri koje su jedna od okosnica sjela, znači kad svi ovi naši kudovi iz okolnih sela i možda i neki iz druge županije kad dođu, kad pokažu pred županjskom publikom koja itekako prepoznaje, znači dobar folklor, iznese sve ono što su možda radili kroz godine. Mi smo ovdje da predstavimo seljačku zabavu, znači tradicija vuče od davnina, rekli ste čak i prije sjela. Tako je. Ali ja bih se samo malo vratio, naveli smo ono što nama najdraže bilo. Međutim, idemo nekom kronologijom, a to je sa subote malo sjela dolazimo u nedjelju, to je pohladno jahanje. Imali smo priliku u prilogu vidjeti šta to je, koliko to ljudi doživljavaju. Između ostalih domaćina, što je bio grad Županja, bio je kut Tomislava, bio je restoran Kristal i Oršulići, koji su bile postaje za naše dobre jahače. A da bi to bilo znakovito, upečatljivo, u prostorijama kuda taj dan isto tako održana likovna kolonija, gdje je jedan fundus slika stečen, opet uvod u seljačku zabavu, gdje ćemo mi te slike donirati, kako nas ljudi doniraju za rad naš, tako ćemo mi te slike donirati kroz vid nekakve tombule. Ja ovim putem zahvaljujem se likovnoj koloniji, likovnoj udruženju Luž, koja večeras smo otvoreni u Županji. I od sveg srca im hvala, mislim da su izuzetno dobri ljudi, da su dobri domaćini i da su dobri slikari. Znači, s tim dijelom, kad smo došli pred kud i kad su jahači ugostili, oni su se oduševili koliko su ih jahači pozdravili svojom pjesmom i svojim znakovljem. Nismo ni završili taj dio, već jednom u ponedjeljak je opet veće pučkih pisaca bilo. Nakon toga, gdje je isto odaziv bio jako dobar i gdje je jedna od bitnih manifestacija ove godine, gdje stvarno ono, ljudi su prikazali svoja dijela. Zatim utorak, to je prvo veće folklora, gdje je bio domaćin kut Kristal sa svojim gostima. Izuzetno dobar program, s tim sa jednom replikom malom, odnosno jednim upozorenjem ili ne znam kakvu slabu kritiku napravio, da se može biti posjećenije. Sve večeri mogu biti posjećenije,
Nakon toga, to je sinoć bilo, od sinoć još nismo ni otišli kući, već smo došli tu, a to je bilo drugo veće folklora, gdje su naše vrijedne članice, Kuda Tomislav, bili domaćin na čelu ili na začelju sa mnom, gdje su naši drugi gosti došli iz Brodske, Čakovačke županije, sa naših područja, posebno su nas oduševili, na primjer, Rokoci, Andrijaševci, ne bi nikog izdvajao, ali tu su i Baburici, Bušnjačani, Stari Perkoci, Poljari, Soljani. Imali smo da, ovaj put smo ubacili u program, a to je jedna manjina, to su Slovaci Soljana. Oni su, mislim, sami po sebi, sama pojava je to, međutim, prepoznatljivost, jedno uodjevanje u pjesmi plesu gdje ne razumijete, ali čujete milozvučje njihovo. Koliko je kvalitetno i koliko je dobro. Završili smo, da ne kažemo, jutarnjim satima, još nismo ni išli spavati, ja mislim, i ovim putem... Spavali županje uopće ovih dana? Pa, mislim da ne. Evo, stvarno slabo, jer budu zabave i poslije folklorne večere druženja, bude ono, do sitne sate, a ujutro se naravno mora dalje. U duhu smo Šokačkog sjela, tako ste došli i odjeveni, ne možemo to ne primijetiti. Možete nam predstaviti zapravo što ste to obukli? Pa mogu predstaviti, evo, ja ovaj put na sebi imam, to su podozol čizme, rajtozne, rubina i pršnjak. Jel? To je jedan znak prepoznavanja županje i županjaca. Jel? Svako selo ima za sebi jednu od vrsta šara, međutim ovo je odjevanje zimsko takozvano. Dakako da se svi dičimo sad, evo, kolegica ima na sebi šal, svi se dičimo to i svi nosimo dio od jednog predmeta tokom sjela i prije, ali završavamo sa srijedom, sa pepelnicom gdje taj običaj staje. Rečeno je malo prije, utihnu tambure, staje kolo i korizma nastaje. Spomenuli ste malo Šokačko sjelo, koliko mladi u Županji zapravo znaju o tim svim o svoj to tradiciji, običajima? Imamo sreće i bogatstvo što se njeguje to u vrtiću. Tete koje su u vrtiću i njihova voditeljica od malih nogu, znači od prvih koraka te djece prvog kukanja i dalje uče ih tome. Tako da svi su upoznati apsolutno sa svim i svi, ne samo Županjci, nego i svi drugi vole doći. To su okolna sela, bliža mjesta gdje je sad situacija takva kakva je, ne mogu baš svi doći. Ali kogod ima želju i kog podrži lokalna uprava, svi dođu na malo sjelo. Tako da jedna prepoznatljivost u tome, a to ćete imati priliku vidjeti u nedjelju na pokladnoj povorci, što je to od malih. Od godinu dana pa do 77 pa do životne dobi, svi su uključeni i svi znaju šta se dešava. Evo, vratimo se još malo, zanima me pokladno jahanje. Najavljivali su ga najveće do sada, je li bilo u istinu tako? Evo, kolegice će reći. Pa dobro, da, bio je veliki broj jahača. Možda je tome doprinjelo što je bilo lijepo vrijeme, znači nije padao snijeg, nije bila kiša, pa su se ono svi rado odazvali, ali evo, znači pokladno jahanje je najava Šokačkog sjela, znači ili uvod, i već je ono, stvarno, to je prepoznatljivo za naš graničarski kraj, u stvari taj običaj pokladnog jahanja i vuče i Županje. Najavljivani su i gosti izvana, jesu li stigli i oni? Apsolutno da su bili, došli su nam gosti od Broda, Kutine, Čepina, Osijeka, Belog Manastira i okolice, tako da je stvarno bogatstveno u tome. Ljudi to štuju, ljudi to volje. Sad je taj naš jahač, odnosno konj, služi za reklamu, služi za ponos, za prkos, što sam rekao malo prije. Svi vole doći u Županju, Županj je inače jako dobar domaćin, ne samo za pokladno jahanje, nego za sve. Ono, punim srcem, punom dušom, svako dočekamo, još uvijek to možemo, zahvaljujući našem gradu, na čelu sa gradonačelnikom. Da li ćemo opstati do kraja, mislim da hoćemo, ali ljubav na domjesti jako sitni nedostaci moguće da postoje, ali nismo ih primijetili. Što posjetitelji kažu, s kakvim oni sjećanjima odlaze iz Županje? Pa mogu reći da posjetitelji su izuzetno zadovoljni. To pokazuje ova snimka malo prije. Jako puno ljudi dođe pogledati to, uživati u tome, čuti pjesmu. Pjesma nam treba, osmjeha nam treba. Treba nam želje i motivacije za budućnost. Ne možemo sve gledati crno, ima dobri stvari nama. Bit će bolje, moramo biti optimisti. Nažalost, i Šokačkom sjelu će doći kraj. Kraj je seljačka zabava. A što bi rekli, mi smo nekad stvorili jednu državu, a to je bila Austro-Ugarska. Oni bi rekli u to vrijeme, cukr konsulec, šećer dolazi na kraju. Znači, ja ću napraviti uvod, onak će kolegica nešto drugo reći. Ta seljačka zabava je kruna svih događanja. Svi se vole pokasti, svi vole doći na seljačku zabavu, samo ime govori. Nastala je iz vremena kad su se ljudi bavili poljoprivredom, nastala je u druženju po kućama, u gazdinskim kućama i u malo manje gazdinskim, koji su imali velike sobe. Ljudi su osjećali potrebu da trebaju, osim divana, čijala i ostalih stvari, da trebaju nešto još dodati. Da bi omogućili to sebi, ono su tako dogovarali između sebe, idu kod pere, mate, mande ili tako je, vid druženja, vid pjesme, vid oblačenja i prepoznavanje. Tada nije bilo domova, nije bilo sportske dvorane, nije bilo klubova, nije bilo ništa. Oni su nam unovo doneli,
njima zahvaljujem, kako god je ovo smislio. Mi smo probali nastaviti, mislim da to dobro radimo, možda možemo i bolje, ali evo, vrijeme je pod nama, ćemo vidjeti. Možda to neki ne znaju, ono što ste mi rekli prije emisije, da zapravo šokačko sjelo je nastalo od seljačke zabave. Pa na neki način je, šokačko sjelo je mlađe od seljačke zabave, jel? Iako datira, evo, više na godinu, 50. godina, i ovaj putem pozivam sve ovo koji gledaju emisiju i koji slušaju, da se pojave na sjelu, to je, ne možete upisati to riječima, ko nije bio, taj nije uživio, taj nije doživio, to je rijetko. Samo sjelo prepoznatljivo je po tome što ima puno manifestacija, što u njemu sudjeluje jako puno ljudi, jako puno volontera, organizatora i što se svi ugrade srcem u to. Iako danas spominjem teška vremena, ali svi daju svoj obol. Od prvog čovjeka u gradu pa do nas koji smo kudovima, koji smo svugdje. Po čemu je prepoznatljiva seljačka zabava? Pa evo, seljačka zabava je znači prepoznatljiva po tome znači, da svako dođe obučen u narodnu nošnju ili makar da ima neki detalj. Znači, makar nešto etno sad stiliziran, tako znači bez kravata, bez odijela, bez kostimića i tako. I još jedna specifičnost, što znači svako donosi svoju hranu, to znači svoje vlastite proizvode. To su obično ove naše domaće, znači kobasica, čvarci, slanina, slane kifle, svako svoju rakiju, pa se onda to izmjenjuje se rakija, čija znači, je bolja, to da proba se i tako. Jede ili se dijeli? Jede. O svom kruju i o svom rubu. Zabava je nastala po tim motom, o svom kruju, u svome rumu, jel? To znači znak odjevanja. Ali dakako da bude prestiž, jel? Čija je rakija bolja? Ko ima bolji kulen? Kulen u sveku? Ko će se više družiti? Ko će donijeti domaće vino? Ko će napraviti šokački sol? Najoriginalniji. I onda to bude izmjena pogleda, osmijeha, svega i čak nekad malo izazancije. Ali još po čemu je, osim samog ila da ne bi preferirali na tome, to je ta sloboda ponašanja, jedna jednostavnost na toj zabavi, jedna opuštenost. Znači, prvi taktovi, naši dugogodišnji prijatelji koji su proslavili ove godine 25 godina rada, Kristala, koji će i ove godine zabavljati, ljudi počnu svirati, već je 500 ljudi u kolu. I koji znaju plesati, i koji ne znaju plesati, i koji su obučeni u originalu, i koji su malo manje obučeni, zato što je ta opuštenost čini čovjeka sve većim i boljim, samo bitnim. Što se ja znam, svi su zaljubljeni u sebe i vole se prikazati, vole se pokazati pred publikom. 500 ljudi, uistinu velika brojka, nismo ni spomenuli gdje će ti svi ljudi stati. A normalno da će stati, u brojkama sad možda ne možemo, momentalno bit će. Uglavnom, naš prostor koji već gradimo godinama, to je sportska dvorana, osnovna škola Ivana Kozarca, koja je nama jedan jako dobar prostor, gdje se mi snađemo u tome, ali normalno, uz dobru glazbu, dobru siniju i dobre tamburaše. I ove godine još jedna najava, to ćemo imati jednog gosta koji je prepoznatljiv dijelom u cijeloj Hrvatskoj, a to je Stjepan Jurčić Štef, koji će obogatiti ovaj cijeli program. Do sad su to bili kombinacija. Radili smo nešto na etno i roku. Prošle dvije godine smo imali opću opasnost koja se pokazala izuzetno dobra. Izuzetno dobra, izuzetno smo povećali broj mladih ljudi. Zašto? Iz kojeg razloga? Neki su imali možda malo primjeti, međutim ti mladi kad se jednom zalijepe. Ja nekada ne bio poziv od nekih od djece iz Mostara i naših što studiraju tamo i njihovih. Njih želi do 40. Možete se misliti, ima bolje reklame, predođbe od takve jedne stvari. Uistinu se priprema velika zabava, spomenuli smo glazbeni program, no kako će program općenito izgledati? Spomenuli ste još neke igre? Da. Pa već dugi niz godina, znači na seljačkoj zabavi, to su igre u krunjenju kukuruza. Znači, obično budu ženski dio, znači s naše cure, koja će prije okruniti klip kukuruza. Znači to je zapravo natjecanje? Da, i onda opet muški dio, znači i muški se natječu u istom tom dijelu i u preskakanju štapa. Znači uz određene taktove glazbe, u preskakanju štapa, u ritmu, da se štap ne ispusti. I opet ima posebno za žene, što znači da moraju biti obučene u nošnju, tako da baš bude malo teže. I opet posebno za dečke. Mada to vam bude borba da se uspije doći. Postoje li možda i neke nagrade ili? Apsolutno da postoje, nego ovo što govorimo, taj takmičarski duh, ta želja za prikazivanje i pokazivanje, to je euforija. Ne znamo kako izboriti, kako odvojiti tri člana muške ekipe ili tri člana ženske ekipe. To je borba, teško je izabrati. Ove godine ćemo probati nešto sa zagonetnim predmetom, ko bude odgovorio na to pa ćemo. Međutim, to je euforija. U jednom trenutku sad vi kad dajete tri štapa, to se pojavi 100 momaka ili 60 cura.
I onak je to, ajde, element od odbijanja i nošnja. Pa dođeš do toga, pa ih opet ima puno. Pa probamo šta, baciti na jednu stranu, to je ono plivanje, svašta. Bude interesantna stvar. A to svi doci ste imate vi u svojim dokumentima. To je nešto jako, jako, jako dobro. Sama riječ, seljačka igra, jel? Ljudi nisu primali te krunjače, nisu imali ovo, nego se to ručno radilo, pa da vidimo šta je. Onda čobanske igre, to je preskakanje švaba. I na taj način svako se želi dodvoriti, odnosno dokazati. Za sad to je jako dobro, jako, jako dobro uspjeva. I nekakav dodatni moto ljudima daje. Do ovih godina smo imali, na primjer, goste, da nam dođe neko iz Dubrovnika, da nam dođe iz Ugresa, da nam dođe od onda uvijek ustupimo jedno ili dva mjesta njima, za probu to demonstriramo, da vidimo kako oni to, ljudi su onako zadivljeni. Kako se snalaze? Jako dobro se snalaze. Jako, jako dobro se snalaze. I oni to na neki način su radili u svom kraju, neko negdje, ali ovo kao igru nisu nigdje vidjeli. Evo, zabava u istinu iz godine u godine sve više raste. Da, raste i baš kako je Karlo rekao, znači sve više nam dolazi mladih. Ja na jednom od prvih zabava na kojima sam bila, to je seljačka, sad reći svoj osobni dojam, opisala bi sa ovim stihom iz pjesme, znači pjevalo se, igralo tako ko da niko nikad umriti neće. Evo, to je bio moj osobni dojam. Evo, uistinu lijepo je, možete još jednom za kraj pozvati naše gledatelje kada da dođu i točno vrijeme. Pa evo, mogu vam reći, svi na vrijeme nek se jave, nek na vrijeme dođu u nabavku karata, zato što je strahovita velika navala. Seljačka zabava se održava još jednom u sportskoj dvorani Ivana Kozarca, 9. veljače, od 19. pa do, ne smemo reći zbog veličasnog našeg do ujutro, ali evo, ipak ćemo to izgovoriti, pa do ujutro. Evo, uistinu, bit će zabava, vjerujem, sve do ujutro. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Hvala vama. I nakon naših gostiju mi ostajemo u Županji. U programu Šokačkog sjela održano je sjelo pučkih pisaca koje je i ove kao i svih dosadašnjih godina okupilo brojne pisce koji su svojim dolaskom na ovu tradicionalnu priredbu uljepšali 49. Šokačko sjelo pisanom riječju. Neumorni su ovo baštinici svoga kraja koje ga neizmjerno ljube i koji su njihova svakodnevna inspiracija. Predstavili su se svojim dvijema pjesmama. Večer su upotpunile bošnjačke snaše koje su izvele nekoliko pjesama. Negdje oko 20 pjesnika imamo ove godine. Ima novih koji još nisu bili u Županji i nastupili na Šokačkom sjelu, a ima onih koji su već po par puta ovdje i koji su već poznati našoj publici. Kao što je nadaleko poznati pučki pisac i povjesničar Ivica Ćosić-Bukvin. Svake godine sudjeluje na sjelu. Prvi puta na ovoj večeri posvećenoj pučkim piscima nastupio je 70. godina. Baš je u iduću ovamu sam razmišljao o tome koliko je to godina i nisam se mogao sitit, tako da mi je već sve poznato šta se događa. Znam čak i niz ljudi koji se tu pojavljuju. I evo, drago mi je prije svega što je ove godine tema ovog uopće sjela Bećarac. Koji pokreće sve i koji svakome tjera osmijeh na lice. Bećarenje je nekada bilo svakodnevica u Slavoniji, kao što reče i Vrbanjac Ivica Ćosić-Bukvin, u mnogim je knjigama opisano. Ja sam Ružica Todorović, pjesnikinja iz Slavonskog Broda. Evo, izuzetna mi je čast ponovo večeras biti ovdje. Naime, dolazim već 4-5 godina, ne znam točno koliko. Jako je lijepo doći ovdje u Županju. I to vjerujemo misle svi koji su sudionici pučkoga sjela već u duži niz godina. Oni koji se jednom odazovu ponovno dolaze jer ovdje se pjesmom Šukadi i divi, tradicija se otrgne od zaborava, a misli odlutaju u nekadašnja vremena. Znači mi puno, s obzirom da sam dite Šokačkog, mogu vam reći da me u jednu ruku i vuče nostalgija kroz ovakve događaje za onim vremenima, jel, kad sam ja bila to malo dite Šokačkog. Ono što svakako treba istaknuti jeste da je ovo sjelo među piscima iznimno draga priredba, jer se Šokačkoj riči i tom pučkom izričaju da je posebno priznanje, a samim time i njima kao piscima i pjesnicima. Uoči Valentinova 5. i 12. veljače u 17 sati u Gradskoj knjižnici i čitaonici Vinkovci održati će se kreativna radionica izrade pletenih šalova pod nazivom Naštrikaj mi zagrljaj. Sa mnom u studiju je knjižničarka Željka Đeke. Dobrodošli. Hvala. Evo, otkud ideja za ovakvu jednu zanimljivu radionicu?
Ova zanimljiva radionica i akcija održala se i prošle godine na Međunarodni dan zagrljaja. To je bilo u prvom mjesecu. Naime, malo smo pomaknili, sada je ovo uoči Valentinova. Zašto? Postoji veliki broj korisnika koji zapravo potražuje stalno tu literaturu koja je vezana uz ručni rad, uz heklanje, štrikanje i slično. I mi smo se odlučili onda, s obzirom na tu veliku zainteresiranost, na ovakav vid besplatnog prijenosa znanja. Znači, 5. i 12. u 17 sati. Pozvane su sve uzrasti, od najmlađih do najstarijih. Znači, i oni koji znaju štrikati i oni koji ne znaju štrikati. Znači, jedni drugima prenosit ćemo znanje i međusobno se jako lijepo i ugodno družiti. Evo, rekli ste, prošle godine je također održano. Što je prošle godine štrikano? Štrikani su također šalovi i drugi predmeti i zaista se odazvalo jako puno ljudi i s time isto također smo se odlučili da to ide i ove godine. Čak što više da to budu već dvije radionice sada, znači 5. i 12. u 17. Kako ti šalovi sati. Na kraju ispadnu? Uspješno ili? Pa uspješno, uspješno, svakako uspješno. Tko se odazove? Pa stvarno dobna granica nije ograničena, mi pozivamo sve, zaista je bilo šaroliko uzrasta, od najmlađih do najstarijih, znači od mladih djevojaka do baka koje su znači prenosile zapravo znanje ovim mlađima, one koje znaju. Znači zapravo nema voditeljice radionice, nego svi su voditelji, svi tako su učenici. Tako je, mi ovo organiziramo, Gradska knjižnica ovo organizira, a voditelji radionice su zapravo oni koji znaju štrikati. Taki će biti puno, evo odazvali su se štićenici doma za starije i nemoćne, također evo udruga Vrijedne ruke i mnogi drugi građani koji su već i ranije ispitivali stalno kada će biti ova radionica, ali evo, znači, iščekiva, sad se, iščekiva se. I pozivamo isto također još jednom. Ima li možda ograničen broj ili? Ne, broj nije ograničen, možemo svi stati. Štrikanje je obično, moglo bi se reći, ženski hobi. Je li bilo muškaraca? Mislim da nije bilo prošle godine muškaraca, ali zašto ne, pozvani su svi. Ove godine, što mislite? Pa ja mislim da će doći dosta ljudi. Očekujemo jako veliki broj ljudi, mislim veliki koliko to može biti, veliki s obzirom na prostor kakav je naš. Ali svakako, evo moram naglasiti samo da ponesete svoj pribor, svi koji želite doći, znači igle i vune, koliko treba, ne treba toga puno, ali evo lijepo ćemo se družiti. Znanje znači nije potrebno, samo pribor? Ne, ne, nikakvo znanje ni predznanje, samo pribor, dobra volja i dobro raspoloženje. Evo, osim ove zanimljive radionice u Gradskoj knjižnici ima još programa? Ima ovaj mjesec, da, također vezano uz Valentinovo, 14. veljače, kako je Valentinovo, tako je Međunarodni dan darivanja. A postoji akcija koja se taj dan održava, znači čitam dan, sretan sam. Inače se ta akcija poznata je po tome da se orijentiralo znači na prikupljanje slikovnice i knjiga za one najmlađe, a mi smo se ove godine odlučili orijentirati na treću životnu dob. Dakle, darovane knjige odnijeli bi u dom za starije i nemoćne štićenicima doma. Znači postoji njihova domska knjižnica. A evo, a kako će to funkcionirati na taj način da se od 8. veljače, od ponedjeljka, mogu donijeti rabljene ili nove knjige na posudbeni odjel za odrasle i 14. veljače će one biti darovane štićenicima doma za njihovu domsku knjižnicu. Evo, uistinu jedna lijepa akcija. Je. Je li to hvala možda bilo i ranije održavano prošlih godina? A pod ovim nazivom nije, ali mi surađujemo sa domom za starije i nemoćne svakako i pogotovo sa njihovom knjižnicom i njihovim voditeljima. Kako oni dolaze na naša događanja, tako i mi odlazimo tamo. Već smo imali tako neke akcije darivanja knjiga, ali evo sada je to uključeno baš u ovaj Međunarodni dan darivanja. Kakvi naslovi su njima posebno zanimljivi možda? Pa više naslovi za odrasle svakako i više za, svakako za odrasle. Pa evo, ljubavne tematike, može biti krimi, mogu biti domaći, strani pisci, zaista nema tu pravila, oni vole čitati sve, oni redovno dolaze kod nas u knjižnicu i zaista čitaju puno. Može li se reći da su te akcije bile prijašnjih godina uspješne? Jesu, stvarno jesu i kada su bile darovane knjige za pedijatrijski odjel naše Vinkovačke bolnice, jesu. Jesu svakako uspješni. Znači, Vinkovčani su spremni zapravo pokloniti knjige. Ja se nadam da jesu i tako ovim putem pozivamo sve da daruju svoje knjige, znate gdje će ići. Evo. Evo, hvala vam na gostovanju i možete još jednom nam za kraj ponoviti za sve zainteresirane za radionicu Naštrikaj mi zagrljaj. Evo, znači 5. i 12. drugo u 17 sati u prostorima knjižnice održat će se Naštrikaj mi zagrljaj. Pozvani ste svi, ponesite igle, vunu, znači 5. to je sutra u 17 sati. Dođite, rado vas očekujemo. Čuli ste, znanje nije potrebno, samo pribor. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama.
Obnovljena tradicija pokladnog jahanja održana je i ove godine. Vinkovčani su ponovno mogli vidjeti jahače u tradicijskom ruhu kako prolaze kroz grad. Topot konja u središtu Vinkovaca. Nesvakidašnji prizor kod Vinkovačke lampe privukao je brojne znatiželjnike. Već tradicionalno 14. pokladno jahanje u Vinkovcima. Ove je godine okupilo 50 jahača, svi redom zaljubljenici u konje i tradicijske običaje. Zato što uživamo, ko ne voli konje, to, ko to osjeti, onda zna šta je uživanje. Pa njegujemo staru tradiciju, puno nam to znači, uživamo u tome. Obnavljanje tradicije neke. Znači Slavoni pokladno jahanje, bilo ovih tradicija, tako da sad u zadnjih godina se to ponavlja i redovni smo što se toga tiče. S pokladnim jahanjem udruga Vinkovački šokačke rodovi prije 14 godina željela je udahnuti dašak starih vremena u suvremeni život grada. Tada ni sami nisu vjerovali da će cijela priča prerasti u tradiciju. Očuvanju baštine svake se godine odazove sve više konjanika. Pa jahača ima, iako ja volim reći, barem to je moje mišljenje, da nije bitan koliko je broj jahača. Po meni je puno važnije da su jahači i konji spremiti onako kako bi trebaju biti spremiti, od konja koji su čisti, jahači koji su spremiti u narodno ruvo. 10 postaja, 10 domaćina. Jedan od njih i zamjenik vinkovačkog gradonačelnika. Kada pogledamo stvarno da evo ljudi nesebično daju sebe da održe tu tradiciju i tu kulturu i još da je ovako napređuje, evo svake godine je to sve veće i veće, to nas stvarno ispunjava i daje nam evo neku snagu za budućem vremenu da nastavimo dalje sa ovakvim projektima. Imam konje i sudjelujem svake godine. Koliko konja imate? 5 komada. Koliko je to briga? Velika. Velika briga i velika ljubav. Ovo je odricanje, veliko odricanje u konje, ali veliko zadovoljstvo i čar. Na kraju krajeva ja uvijek to volim ponoviti. To smo mi Šokci, Slavonci iz ovog našeg kraja. To volimo, držimo do toga. Tuđe poštivamo, a svoje volimo. Bilo je ovo sve u današnjoj emisiji, dragi gledatelji. Vidimo se ponovno za tjedan dana. Lijep vam pozdrav!